Damir Lović posthumno, dragovoljac Domovinskog rata, osoba sa 100% invaliditetom, šahist prvokategornik i šahovski djelatnik. Za života je dao veliki doprinos razvoju i unapređenju sporta osoba s invaliditetom u Slavonskom Brodu. Ostvarujući brojne uspjehe i obnašajući brojne funkcije, proaktivno i pozitivno je djelovao, motivirajući sebe i ostale, u prvom redu osobe s invaliditetom, na aktivnost, sudjelovanje i natjecanje. Bio je prvi predsjednik Hrvatskog šahovskog saveza osoba s invaliditetom, član Skupštine Šahovskog saveza Brodsko-posavske županije, te osnivač i predsjednik šahovskog kluba osoba s invaliditetom Kralj iz Slavonskog Broda. Kao jedan od osnivača tenis kluba Brod za osobe s invaliditetom te košarkaškog kluba invalida u Slavonskom Brodu, svojim nesebičnim zalaganjem, razumijevanjem i upornošću pružao je potporu i bio veliki motivator osobama s invaliditetom u prevladavanju poteškoća u bavljenju sportskim aktivnostima. U spomen na ovog posebnog čovjeka održao se prvi memorijalni šahovski turnir Damir Lović 15. siječnja 2023. s velikim brojem sudionika, što govori o njegovom izrazitom doprinosu na razvoj sporta osoba s invaliditetom u Slavonskom Brodu. Kako bi zahvalili za iskazanu izuzetnu snagu volje i duha, nesebično pružanje potpore i motivacije u pomicanju granica i prevladavanju poteškoća, kojim ostavlja neizbrisiv trag u promicanju aktivnosti osoba s invaliditetom, te vrijedan doprinos sportskom životu grada Slavonskog Broda, dodjeljuje se javno priznanje Štit Berislavića.